from the land and the sea. Velik.
Da, ovo definitivno nije neki put. A? Vidimo kako će Zubljulo proći na ovom kliškom putu. Evo ga, on je to dosta vješto izveo. Par do sada. Pa ti si ko Zagor, se ne! Ovdje ima velika jaja, pa sam jaja kod kolja. I tamo sad idemo kući.